Ljubitelji prirode, pozdrav! Danas pregled 2019. i plan za 2020. u vezi planinarenja, znači našeg cilja, obilaska svih hrvatskih vrhova iz hrvatske planinarske obilaznice. Evo, znači krenut ćemo sa šta je sve obiđeno. Obiđeno je 33 vrha, od toga 32 se računaju. U Samoborskom gorju imamo jedan vrh broj 31, Noršička Plešovica ili Veliki Lovnik. Znači tu imamo izbor jedan vrh ili drugi, u biti mi smo obišli oba vrha, a računa se kao jedan vrh. To, i na Kalnik moramo još jednom, jer za vrijeme obilaska još nismo imali dnevnik, tako da nismo uzeli žig. Taj vrh nam se isto ne računa, 31, ali vi u playlisti Svi hrvatski vrhovi možete vidjeti obilazak Kalnika, budući da smo snimili video obilaska i sve, znači objavljen. Evo, krenut ćemo sa jednom jako dobrom vješću. Evo ga, stigla nam je naša brončana značka, vidite? Hrvatska planinarska obilaznica, to je prvo odličje koje možete dobiti, prvi cilj za obilazak 25 vrhova i za, kako ja to zovem, otvaranje 10 područja u Hrvatskoj planinarskoj obilaznici. Znači, jedno područje vam ima određen broj vrhova i potrebno vam je, na primjer, za evo, Hrvatsko Zagorje i Međimurje, 3 kontrolne točke. Znači kad obiđete 3 od 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kad obiđete 3 od 9 vrhova, smatra se da ste zadovoljili to područje vezano za Hrvatsku planinarsku obilaznicu. Znači možete reći to područje ste ispunili uvjete. A ja to zovem otvaranje područja, a kad obiđemo sve vrhove, to je zatvaranje područja. Tako da mi smo, recimo to tako, otvorili 10 područja i obišli smo više od 25 vrhova. I dobili smo, evo ga, brončanu značku Hrvatska planinarska obilaznica. To pod rednim brojem 1433. Čak na stranicama HPS, Hrvatskog planinarskog saveza, možete vidjeti moje ime i brončana značka. Evo ga. Obišli smo 10 područja, Moslavačka gora i Bilogora smo zatvorili, obišli smo sve vrhove. Hrvatsko Zagorje i Međimurje zatvorili, obišli smo sve vrhove. Područje 4, Medvednica, tu nismo, još otvorili smo, ali fali nam još 25. vrh Medvedgrad, to još moramo obići. Evo, Slavoniju sam preskočio. Slavoniju smo samo otvorili, samo dva vrha, Papuk, Petrov vrh i Papuk Crni vrh, ali dovoljno da to područje imamo za obilaznicu. Onda imamo Samoborsko gorje, to smo zatvorili, sve smo obišli, sve vrhove. Žumberačka gora, dva vrha, dovoljno za otvaranje područja. Karlovačko Pokuplje, Kordun i Banovina, samo smo jedan vrh obišli, Martinščak. Istra smo obišli dva vrha, Knezgrad i Siso na Učkoj, dovoljno samo za otvaranje područja. Lika, jedan vrh. Oštri Medvjeđak, pokraj Plitvičkih jezera, dovoljno za otvaranje, jedan vrh, to je jedna kontrolna točka je uvjet. Jadranski otoci, sjeverni dio, tri vrha smo obišli. Krk, Obzova, Cres, Sis, vrh Sis i Lošinj, Osorščica, planina, vrh Sveti Mikula. Znači tri vrha smo, Jadranski otoci, sjeverni dio. Evo, to smo sve obišli u 2019. A sad ću vam pokazati neke od vrhova u dnevniku da vidite kako izgledaju žigovi. Evo, ne mogu vam prvu stranicu, imamo podatke poput broja telefona i adrese, tako da, nažalost, ne mogu vam pokazati prvu stranicu. Ali evo ga, recimo područje 2, vidite vrh Vis i Stankov vrh. Evo kako žigovi izgledaju. Pa onda imamo Hrvatsko Zagorje.
Evo vidite žigove i kao što sam rekao, po ovaj žig još moramo ići, iako vi video imate u playlisti svi hrvatski vrhovi. Pa da vidimo. Druga strana. Još malo Zagorje, Međimurje i Medvednica. Ovdje nam fali Medvedgrad. Samoborsko gorje. Imamo sve žigove. Vidite. I tako dalje. Žumberačka gora imamo dva žiga. Sveta Gera Ječmište. Karlovačko područje, evo samo Martinščak. Gorski kotar, ništa. Istra. Istra imamo, evo, Knezgrad i Sisol. Kao što sam vam i rekao, vidite. I to je to, još imamo Lika, Oštri Medvjeđak. Jadranski otoci, tri vrha. I to je to. To je to. Znači vidite, 33 vrha smo obišli. I dobili smo brončanu značku. Tu se stavi, to je to. Imamo prvi stupanj. 25 kontrolnih točaka. Sad malo o planu za 2020. U planu je barem 5 područja. To nam je, znači, uz ovih 10 još 5 područja da barem otvorimo, znači, ove minimalne kontrolne točke, da dobijemo srebrnu značku. Znači, cilj u 2020. To nam je srebrna značka. Za koju je uvjet još i, osim obilaska 15 područja, uvjet je vrh Dinare, Sinjal. Znači, evo sad ću vam pokazati. To vam je ovako. Evo ga. Područje 17, Dalmatinska Zagora, vrh Dinare, Sinjal, 1831 metar. Taj vrh je najviši vrh Hrvatske i to je uvjet za srebrnu značku. Znači, taj jedan vrh baš moramo obići. Ovo, koja područja ćemo obići, koje vrhove, sve druge opcije. Znači, plan nam je, budući da je to obavezno, vrh Dinare Sinjal je svakako u planu 2020. Također još barem jedan vrh u tom području, tako da otvorimo područje Dalmatinska Zagora, jer potrebne su dvije kontrolne točke, dva vrha. Znači, uz Sinjal ćemo još jedan, to nam je minimum. Možda obiđemo više, jer cilj nam je zatvoriti svako područje, ali barem minimum, barem otvaranje područja, to planiramo u 2020. Dalmatinska Zagora. Uz Dalmatinsku Zagoru još 4 područja nam treba. I to će vjerojatno biti ovako, Gorski Kotar, južni dio. 4 kontrolne točke su minimum. Mi ćemo gledati da obiđemo što više. Znači, područje 8, Gorski Kotar, južni dio. To nam je u planu, barem otvoriti. Sjeverni Velebit, 3 točke, barem otvoriti, što više obiđemo to bolje. Srednji Velebit, 2 kontrolne točke, također barem otvoriti, što više to bolje. Cilj nam je u konačnici zatvoriti područje da obiđemo sve kontrolne točke na tom području. I južni Velebit, 3 kontrolne točke. Znači imamo 3 područja na Velebitu, južni Gorski Kotar i Dalmatinska Zagora. To nam je plan za 2020. Uz to možda još obiđem, na primjer, Medvedgrad, ovo područje. Ovaj vrh što nam fali na Medvednici, da zatvorimo područje. Možda Žumberačka gora, 3 vrha još imamo. I Karlovačko područje, imamo još 1, 2, 3, 4, još 4 vrha. Znači, možda nešto ubacimo od toga, ali ovih 5 područja novih, to nam je cilj i plan za 2020. Evo ga. Očekujte snimke, pretplatite se,
Playlista Svi hrvatski vrhovi, još ćemo ju više upotpuniti. Uvjet je barem 50 vrhova uz ovih 5 područja, tako da znači još ćemo najmanje 17 videa snimiti, 17 vrhova obići, ali i više, 18 recimo već. Ali moj cilj je više od 30 po godini, znači u 2020. barem 30 vrhova, što više to bolje, 40-50 bi bilo idealno, ali vidjet ćemo kakve će biti mogućnosti od vremena pa do financijskih mogućnosti. Evo. Znači, to bi bilo to. Pregled 2019. plan 2020. Vidjeli ste. Pretplatite se, lajkajte ovaj video, komentirajte kakvi su vaši planovi, koje ste vi vrhove obišli. I želim vam ugodno vrijeme provedeno u prirodi, pogotovo na vrhovima s predivnim pogledima. To je ono što ja najviše i volim, predivne panorame uz prirodu. Najbitnije, meni osobno su najbitnije panorame na vrhu, predivan pogled. Evo, uživajte i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!